Biciklizam se na velika vrata vraća u živote brojnih građana. Svjedoci smo da je nakon karantene jako porasla prodaja bicikala, a broj ljudi koji se na taj način bave sportom se rapidno povećao. No da bi uživali u sigurnoj vožnji, bitno je znati nekakva pravila i tehnike. Njih već odavno zna Matija Kvasina, koji je sa svojim prijateljima osnovao klub naziva Škola biciklizma Zagreb. Odlučili smo osnovati klub kroz koji dajemo svoje znanje. Znanje i iskustvo stečeno tisućama kilometara, da pomognemo svim ovim novim biciklistima da što lakše, bolje i spremnije uđu u svijet biciklizma. Biciklizam kao sport ovdje je bio malo zapostavljen, polako se diže i sport kao rekreativni je iznimno zarazan, iznimno zdrav i iznimno lijep. Nažalost, krije samo tu malu opasnu stranu, a to je da smo sudionici prometa i trebamo proći tehničke sigurnosti, dobiti svoju sigurnost i na kraju voditi brigu o sigurnosti sebe i svih ostalih sudionika prometa kako bi svaki trening završio sa smiješkom. Odabrati odgovarajući bicikl za sebe, naučiti pravilno mijenjati brzine, usavršiti tehniku okretaja pedala te držati tijelo u pravilnom položaju jako je važno. No ipak najvažnije je usavršiti tehniku kako bi izbjegli padove. Pad s bicikla je nešto što se dešava i maloj djeci i odraslima i nažalost je nešto neizbježno, ali može se minimalizirati i ne nužno da je svaki pad može biti toliko strašan. Velika većina padova s bicikla su samo površinske ozljede koje prolaze praktički kroz par dana i to je zapravo nekako naša misija. Smanjiti sve te ozljede, a povećati užitak u vožnji, treniranju, zabavi i društvu. Biciklizam je puno ugodniji za naše zglobove od trčanja, ali ima i mnoge druge blagodati za organizam. Pozitivno djeluje na cijeli kardiovaskularni sustav, snižavanje tjelesne težine što je nekako kod svakog vježbanja jedan od ciljeva u biciklizmu pada u jedan nus produkt. Zašto nus produkt? Zato što smanjenje te tjelesne težine kroz biciklizam dolazi na način što kad se jednom zarazite, vozite se iz dana u dan, pa malo više, pa više, pa više i jednostavno probijete tu granicu kad više trošite nego što unosite. I to je zapravo sva tajna smanjenja težine. Više trošite nego što unosite i ta težina pada. To je kod biciklizma nus produkt jer pozitivno kažem, djeluje kroz kardiovaskularni općenito poboljšanje zdravstvenog statusa i bolji osjećaj. Meni je to teško nekako opisati, ali vjerujem da svako ko je sjeo na biciklu i otišao se malo provozati, makar i pola sata, osjetio je neku promjenu. Jer već kroz par minuta pedaliranja u tijelu se dešavaju ti neki naši procesi koji dižu tu pozitivu, počnete bistrije razmišljati. I onda na kraju, što više vozite i kontroliranije i sve, osjećaj sve bolji i bolji i zapravo tu dolazi do te zaraze. Povećava se radna sposobnost, imate više energije i jednostavno bolje osjećate.